Nakon nešto više od 3 godine, općina Bistra dobila je novo reciklažno dvorište smješteno u Gornjoj Bistri. Ukupna vrijednost projekta iznosi gotovo 4,5 milijuna kuna, a 85% iznosa sufinancirala je Europska unija kroz kohezijski fond, operativni program konkurentnosti i kohezije. Evo, izuzetno sam zadovoljan i sretan i počašćen zbog otvaranja ovog reciklažnog dvorišta, jer samo gospodarenje otpada, kao što znate, nam je svaki dan sve veći problem. Mislim da smo na ovaj način kvalitetno riješili problem otpada u Bistri i da ćemo u suradnji sa našom prijateljskom i suvlasničkom tvrtkom Zaprešić d.o.o. kvalitetno zbrinjavati otpad na području općine. Dakle, ovo reciklažno dvorište koje će ući u naš sustav, dakle, daljnjeg održavanja i upravljanja. Mi imamo do sada otvoreno već 2 reciklažna dvorišta, jedno u Zaprešiću i drugo u općini Brdovec. Dakle, ovo je treće reciklažno dvorište na kojem će građani Bistre, a i svi ostali građani će moći predavati otpad. Novim reciklažnim dvorištem mještanima će biti omogućeno jednostavnije odlaganje komunalnog otpada, čime će se smanjiti i količine otpada koji se odlaže. Samim time će se smanjiti emisije stakleničkih plinova i očuvati prirodni resursi zbog mogućnosti recikliranja. Dolaskom reciklažnog dvorišta ukidaju se zeleni otoci koji su stvarali velike probleme s odlaganjem otpada. U općini se već krenulo s informiranjem javnosti o načinima korištenja reciklažnog dvorišta. Smo sad tiskali letke u našem Glasu Bistre koje ide ovih dana u tisak. Biće ti leci gdje je točno objašnjeno šta se sve može voziti, u koje doba se može, radno vrijeme, i mislim da će biti to u redu. Molim radi nas i radi naše djece da se koristi reciklažno dvorište u maksimalnom obimu. Tu će biti radnik koji će svaki dan raditi, osim koliko vidim nedjelja i ponedjeljka, čak i subotom, tako da ljudima bude omogućeno da stvarno mogu sav onaj otpad kojega do sad nisu imali di zbrinuti, pa su ga na neki način, a nisu trebali ni to jer je bio odvoz glomaznog otpada koji dalje ostaje po svim našim kućama kak je bilo do sad, dostaviti ovdje. Svojom vizurom reciklažno dvorište daje novi izgled hortikulturalnim uređenjem, sjajno se uklopilo u ambijent kojeg okružuju Sljeme i Medvednica, te stavilo naglasak na pravilno gospodarenje otpadom.